Bok, ja sam Ana. Imam 16 godina. Dakle, uskoro ne pomognemo planeti i nama više nema pomoći. Da bar ljudi ne tretiraju naše vode kao smetlišta. Grenland se topi. Mnoge životinje ostaju bez staništa. A što je tek s kornjačama? Moja djeca možda nikada neće vidjeti Veneciju. Mi ovako više ne možemo. Samo zajedno možemo sačuvati okoliš. Mi smo se angažirali, angažirajte se i vi. Kad malo bolje razmislim, nije sve samo crno slovo na papiru. Stvari se mijenjaju, ali brzina promjene ovisi o nama. Možemo i trebamo se aktivirati. Svi zajedno.